Na početku moram naglasiti da prema roditeljima i djeci koji imaju jedan veliki problem, puna empatija s moje i s naše strane, definitivno puna empatija. S druge strane moram naglasiti jednu jednostavnu činjenicu, a to je da će se zakon o kojem se govori donijeti jako skoro, već u ovoj sjednici. Jako skoro i bit će potpun i bolji od ponuđenog prijedloga. Ali moram naglasiti i jednu jako bitnu stvar koju hrvatska javnost mora shvatiti, ovdje se radi o jednoj neviđenoj manipulaciji od strane oporbe s jednom iznimno osjetljivom skupinom ljudi. Neviđena manipulacija. Meni je žao što su te majke nasjele na ovu priču od strane oporbe i žao mi je i te djece koja su danas, nažalost, instrument u rukama te iste oporbe. Evo, hvala lijepo. Ako imate pod pitanje.